Osvojiti nagradu moraju surađivati kao ekipa. Sedmoro će otići kući praznih džepova. Iz kruga u krug gubimo igrača za kojeg ostali natjecatelji odluče da je upravo on najslabija karika. Upoznajmo ekipu. Ja sam Siniša, dolazim iz Višnjevca kod Osijeka. Imam 40 godina, diplomirani inženjer poljoprivrede. Ja sam Jelena, dolazim... Maro, koja je žena prva javila vijest o Kristovu uskrsnuću? Marija Magdalena. Točno. Siniša, kako na K nazivamo unutrašnji promjer cijevi vatrenog oružja? Kalibar. Točno, Daka. Jelena. Koji se rimski broj piše latiničnim slovom L? Dalje. 50. Damire, kako glasi umjetničko ime pjevača poznatog po albumu Judi zviri beštinje? Dalje. Džiboni. Dario, kojoj su ugarskoj vladarskoj dinastiji pripadali hrvatsko-ugarski kraljevi Stjepan II, Bela III, Andrija III, Mlečanin? Arpadovići. Točno. Snježana, kojim je hrvatskom pjevaču pseudonim bio Matt Collins? Karlo Metikoš. Točno. Ivane, kako se zove poznati malonogometni klub iz Zagreba? Nizbrdica ili Uspinjača? Uspinjača. Točno. Nado, kako na P nazivamo djelomičnu sterilizaciju mlijeka zagrijavanjem ispod 100 stupnjeva pa naglim hlađenjem? Pasterizacija. Točno. Maro, koju riječ označava slovo O u akronimu VTO i NATO? Ocean. Organizaciju. Siniša, kako glasi književna riječ za ono što dalmatinci zovu pjat? Tanjur. Točno. Jelena, s kim je u duetu Cher 1965. izdala single I Got You Babe? Dalje. Sonny Bono. Damire, koji je nogometni trener otac nogometaša Nike Kranjčara? Zlatko Kranjčar. Točno. Dario, u zemljopisu, s kojim je morem Jadransko more povezano Otranskim vratima? Jonskim. Točno. Snježana, Banka. Koja se dva slova nalaze u kratici kilograma? KG. Točno. Ivane, koja je Francuska republika proglašena 1848. Prva ili druga? Druga. Točno. Nado, Banka. Je li zelena boja u slikarstvu hladna ili topla boja? Hladna. Točno. Maro? Banka. Vrijeme je isteklo, stavili ste u banku 3000 kuna, mogli ste 10.000, ko vam je kost u grlu i ko je slijepi putnik među vama. Netko će otići bez ičega, vrijeme da izbacite najslabiju kariku. Nada je najjača karika u prvom krugu. Na svoje pitanja odgovorila točno i bankirala najviše novca. Jelena je najslabija karika. Jedina je na sva pitanja odgovorila netočno. Je li ekipa to primijetila? Glasovanje je završeno. Vrijeme je da vidimo za koga vi mislite da je najslabija karika. Jelena. Snježana. Snježana. Jelena. Damir. Jelena. Damir. Snježana. Rezultat je izjednačen. Po tri glasa imaju Jelena i Snježana. Dario, recite nam nešto više o sebi, čime se bavite. Profesor sam u srednjoj školi, predajem ekonomske predmete. Tako. Što ste studirali? Ekonomski sam završio fakultet i magistrirao sam međunarodne odnose. Ambiciozni ste. Recimo tako. Dovoljno ostanete sljedeći krugu. Pa ja se nadam. Zašto Jelena? Mislim da je imala tremu i najviše krivih odgovora i jednostavno zato. Ivane, čime se bavite? Studiram. Što? Geologiju na PMF. Koliko dugo? 3 godine. Koju godinu? Druga sam sad. Što ima novog u zemlji? Pa ništa posebno. Ovo oko Jelene, šta je to? Crtica? Magma. Koja magma? Zelena, ona zdrava? Da. Dobro. Zašto je Jelena? Odgovorila je krivo na dva pitanja. Najviše. I Damir isto odgovorio krivo na dva pitanja. Ali Damir se zabunio, on je znao odgovor, ali nije ga upotpunio. Na koja Šibensko-kninska županija. Rekao je Šibenska. Maro, recite nam nešto o sebi, što radite? Ugostitelj sam, radim u jednom kafiću u starom gradu, u Dubrovniku. Uh-huh. Kako poslužujete goste, ovakav vam gost jednjavi? Da. Što, odmah iznutra je šanka, slova vankade. Odmah, hoće puno šetat gore i dole. Tako je. Treba štediti noge za stare dane. Recite mi, frizura ima neke veze s vašim hobijem? Vruće u Dubrovniku jako, pa sam se onda A preko zime imate dreadlockse? A ne imam, nego imam malo
dužu kosu od ove. Dubrovnik je na moru, imate li neke veze s vodom? Igram vaterpolo, još divlja liga i tako. Pa to recite, zato ste tako razbildani i vrati. Da, da. A nisam nikad se bavio vaterpolom, više nogometa. Nogometaši mijenjaju dresove, vaterpolisti gače. Mijenjaju gačice, da. Mijenjaju gačice. Da. Svaki dan. I za utakmice, i za utakmice samo pod morem da se ne vidi. Kome ovo srce? Hajduku ili Snježani? A ovo srce Hajduku. Hajduku. Zašto Snježana? Imala je jedan netočan odgovor. Eto. Što nije znala Snježana? Ne znam, ne mogu se sad sjetiti. Previše je vode prošlo. Da, da. Preko glave. Previše, previše. Damire, recite nam nešto više o sebi, čime se bavite. Informatičar sam, radim u Gradskom centru ovdje u Zagrebu. 13 godina sam već iz Vukovara. Tako namjeravam se vratiti u Vukovar. Koliko dugo ste u tom poslu? Radim 21 godinu već. Što postoje toliko kompjutori? Postoje. Kako su izgledali? Pa izgledali su jako glomazni. Prije 20 godina kad su bili glomazni kompjutori, kakvi su bili virusi? Nije ih bilo. Zašto Snježana? Možda zbog toga što mi se supruga zove Snježana. Samo da ona to krivo ne shvati. Ma kakve žene će sve shvatiti kako treba. Možete prespavati kod nas slobodno. Dobro, hvala. Nado, vi ste najjača karika. Rezultat je izjednačen. Vi odlučujete tko odlazi, Snježana ili Jelena? Jelena. Jelena, vi ste najslabija karika. S Bogom. Rombon. Maro, koje prezime povezuje glumce Henrya, Petera, Jane i Bridget? Onda. Točno. Siniša, popularna TV serija zvala se Kuda idu divlje, što? Svinje. Točno. Damire, kako se zove mišićni organ usne šupljine koji pomaže pri gutanju i oblikovanju glasova govora? Jezik. Točno. Dario, u zoologiji kako se zove afrička životinja s crno-bijelim prugama iz porodice konja? Zebra. Točno. Snježana. Banka. Kojim hladnim oružjem rimski bog ljubavi Kupido ranjava svoje žrtve? Kopljem. Luk, strijela. Ivane, Super Fortress B-29, Štuka, Messerschmitt MS-109, modeli su koje letjelice? Dalje. Aviona, Nado. Koliko stranica ima baza Keopsove piramide, najpoznatije u Egiptu? 4. Točno. Maro, kojom rukom piše veći broj ljudi, lijevom ili desnom? Desno. Točno. Siniša, na kojoj se godini fakulteta student smatra brucošem? Na prvoj. Točno. Damire, kojoj državi pripadaju otoci Rodos i Santorini? Grčkoj. Točno. Dario. Banka. U zoologiji, koje su boje mrlje oko očiju velikog pande? Bijele. Crne. Snježana. Koji je razmjerom najveći, a po zvuku najdublji gudački instrument? Cello. Kontrabas. Ivane, kako se zvao stoti dio nekadašnje njemačke marke? Dalje. Pfennig. Nado, kako se zvao izraelski premijer ubijen 1995. u atentatu u Tel Avivu? Itzak Shamir. Itzak Rabin. Maro, u skijaškim skokovima iz koje države dolazi Jane Ahonen, osvajač Finska. Svjetskog kupa? Finska. Točno. Siniša, u botanici, koje je na Ž drugo ime za kadulju? Žalfija. Točno. Damire, s kojom je australskom pjevačicom u duetu Nick Cave otpjevao pjesmu Where the Wild Roses Grow? Dalje. Kylie Minogue. Dario, koji je književnik autor drama Ekvinoci, Suton i Nataraci? Ivo Vojnović. Točno. Snježana, koje je godine preminuo prvi predsjednik Republike Hrvatske Franjo Tuđman? 1999. Točno. Vrijeme je isteklo. Bankirali ste 4000 kuna, mogli ste zaraditi 10.000. Vidjet ćemo tko je radio svoje, tko će šaptom pasti. Tko će otići bez ičega. Vrijeme je da izbazite najslabiju kariku. Siniša je najjača karika. Ivan je na sva pitanja u ovom krugu odgovorio netočno, pa je on statistički najslabija karika. Hoće li i dalje ostati u igri? Glasovanje je završajno. Pogledajmo tko je po vama najslabija karika. Ivan. Nada. Snježana. Damir. Snježana. Damir. Snježana. Maro, od čega se bolje živi, od plaće ili od napojnica? Zimi od plaće, ljeti od napojnica. Jeste oderali turiste ove sezone? Da. Zgulili? Pogotovo Talijani. Da? Da, Talijani su mi najdraže mušterije. A Talijanke?
A Talijanke su posebna priča. Ne traže račun? Vole bježat, pa onda mi ugostitelji onda volimo zaračunavat kad oni... Uh-huh. Kad pobjegne kolega u biti zemljak, onda to naplatimo drugom. Uh-huh. A zašto Snježana? Sad je opet imala jedan ili dva netočna odgovora, pa... Nije ona najslabija karika. Ona. Ivan vam je najslabija karika. Ali imate iste frizure, pa je to to. A možda. Dario, koliko godina imate? 29. Kako uspostavljate autoritet u razredu? Kako kada? Snalazim se, kako znam i umijem. Uh-huh. Malo ste mi stisnuti nekako danas. Ne, čini vam se samo. Malo mi djelujete pokisli ko panda. Ne, krivo vam djeluje. Tko ima podočnjake, vi ili panda? Recimo panda, prije nego ja. Snježana, ovo su okolo Galebovi, X kromosomi, mada, avioni. Igrao sam se malo, recimo tako. Zašto Snježana? Pa nije bila ni u prvom krugu, pa ni u ovom drugom. Mislim da nije bila, ko zna šta je to. Ivane, pa s čime ste se igrali u djetinjstvu? S barbikama ili Messerschmittima? Sa barbikama. A Kena nijednog niste zakačili. Nikad. Ken bi znao za Messerschmitta. Glede pića, koje vam je najdraže? Mlijeko ili koktel neki? Koktel. Koji vam je najmiliji? Škorpion. Kakav je to? 9 vrsta žestokog pića. Zašto Snježana? Ili ja ili ona. Snježana, s tri glasa, najslabija ste karika. Bye bye. Mislim da su se dečki ovaj put urotili protiv mene. A to je tako s muškarcima, da prikriju vlastite slabosti. U sljedećem krugu mislim da će ispasti Ivan, zato što mislim da neće moći tako dugo improvizirati. Treći krug. Osvojili ste 7 od 20 tisuća mogućih kuna. Ostalo vas je šestero, 10 sekundi je manje. Počinjemo sa najjačom karikom iz prethodnog kruga. Siniša, to ste vi. Zaigrajmo najslabiju kariku. Prvo pitanje za 200 kuna, vrijeme sad. Siniša, u kojem je engleskom gradu nogometni stadion Old Trafford na koji stane 68 tisuća gledatelja? Manchester. Točno. Damire, u zoologiji slonove kljove predstavljaju rogove ili zube? Rogove. Zube. Dario, kako se zove hrvatski boy band čiji je debitantski single 365? Saša Tim Keđo. Točno. Ivane, Vlada koje države svoje zlatne rezerve čuva 18 metara dugom i 12 metara širokom trezoru u Fort Knoxu? SAD-a. Točno. Nado, utvrđeni grad kraj Desinića u Hrvatskom Zagorju koji su držali poznati plemići Ratka i zove se Veliki što? Tabor. Točno. Bak. Naro, nalazi li se glavni grad Iraka, Bagdad, na Eufratu ili Tigrisu? Tigrisu. Točno. Siniša, u kojoj disciplini alpskog skijanja Ivica Kostelić osvojio mali kristalni globus? Slalom. Točno. Damire, Jamie Oliver poznati je pod nadimkom Goli tko? Kuhar. Točno. Banka. Dario, koje ime povezuje tenisačice Hingis i Navratilovu? Martina. Točno. Ivane, je li Blavor gušter ili zmija? Gušter. Točno. Nado, koji je broj telefona vatrogasaca? 92. 93. Maro, koja je manekenka 60-ih izgledom iscrpljene mršavice utjecala na razvoj rigoroznih dijeta i pomodnost mršavosti? Dalje. Twiggy. Siniša, kako se naziva okrugla gumena pločica kojom igraju hokejaši na ledu? Pak. Točno. Damire, koje je na K poznatije ime za mineral silicij dioksid? Dalje. Kremen, kvarc. Dario, koji je bio nadimak nogometaša Velimira Zajeca? Cico ili Zeko? Zeko. Točno. Ivane, kako se zvala prva klonirana ovca koja je na svijet došla 1900? Točno. Nado, banka. Maori su domorodačko stanovništvo koje države? Australije. Novog Zelanda. Maro, Debit i Teran vrste su kojeg alkoholnog pića? Vina. Točno. Siniša, koji je brončani hrvatski nogometni reprezentativac? Vrijeme je isteklo. Spremili ste u banku samo 2400 kuna. Mogli ste osvojiti 10.000 kuna. Tko vozi pod ručnom, ljudi moji? Tko je odradio svojih 5 minuta slave? Tko će otići bez ičega? Izbacite najslabiju kariku. U trećem je krugu Dario najjača karika. Damir je ovaj put najslabija karika. Koga će ekipa izbaciti? Glasovanje je završeno. Pogledajmo tko je po vašem mišljenju najslabija karika.
Damir. Nada. Damir. Nada. Maro. Damir. Siniša, dočepali smo vas. Što radite? Rukovoditelj sam komercijalnih poslova u klaonici Valuita Valpo. Uh-huh. Za vaš posao se stvarno može reći da je krvav posao. Moj ne, ja prodajem robu. Onda se ne naradite baš krvavo. Nije. Jeste li vegetarijanac? Nisam. Nego? Makrobiotičar? Mesažder. Koje meso najviše volite? Svinjetinu. Zašto bi ja to morala ovako znati? Svinjetinu. To je da. Najzdravije meso. Nije, ali u Slavoniji uh-huh. najzdravije. Zašto Damir? On krug je najslabija karika, a i u prethodnim krugovima je malo kvario. Vi ste neki gadan igrač, cjepidlaka rekli bismo. Nisam cjepidlaka. Ne, ali gadan igrač da. Nisam. Amaro, evo nas kod vas, to je dobar ugostitelj. Da. Zašto Damir? Pa mislim da je prošli krug je bio loš, ovaj krug ja mislim da je bio najslabija karika i... Sigurno ne znate na što netočno odgovorio. Ne pamtim pitanja, pamtim samo kad se sruši iznos opet na početak. Damire, vi ste i statistički najslabija karika. S Bogom. Ja mislim da smo ja i Nada bili ovaj krug najlošiji. Mislio sam da će me dečki spasiti, da neće glasovati protiv mene. Pa možda je nepošteno da kažem ponovo da je to Nada, ali mislim da i imam tu u krugu kandidata za ispadanje. U četvrti krug ulazite sa 9400 kuna, mogli ste osvojiti 30.000 kuna. Ostalo vas je petero, 10 je sekundi manje. Počinjemo sa najjačom karikom iz prethodnog kruga. Dario, to ste vi. Zaigrajmo najslabiju kariku. Prvo pitanje za 200 kuna. Vrijeme sad. Dario, u kulinarstvu, koje su dvije namirnice pržene u vrućem ulju u engleskom specijalitetu fish and chips? Krumpir i riba. Točno. Ivane, tko je bio predsjednik HOO-a od 1991. do 1999. godine? Anton Vrdoljak. Točno. Nado, kako se prezivao najveći ruski skladatelj iz 19. stoljeća? Pjotr Iljić? Sergenjev. Čajkovski. Maro, u zemljopisu kako se još na H naziva Nizozemska? Holandija. Točno. Siniša, koji je borilački sport u filmovima propagirao Bruce Lee? Kungu. Točno. Dario, kako se zove monoteistička religija koje pripadaju katolici, pravoslavci i protestanti? Kršćanstvo. Točno. Banka. Ivane, koja je Njemačka u svom punom imenu imala priljev demokratska? Istočna ili zapadna? Zapadna. Istočna. Nado, kako se zove Zagrebačko more? Jarun. Točno. Maro, kako se na B naziva poremećaj prekomjernog unosa hrane koji prati povraćanje? Bulimija. Točno. Siniša, koji rod Hrvatske vojske rođendan slavi 18. rujna? Zrakoplovstvo ili mornarica? Mornarica. Točno. Banka. Dario, s kojom je državom Monako u monetarnoj i carinskoj uniji? Francuska. Točno. Ivane, kako su se prezivala glasovita američka skijaška braća Steve i Phil? Dalje. Mer. Nado, koji je zagrebački vrt utemeljen 1925. godine? Botanički ili zoološki? Botanički. Zoološki. Maro, kako se zove potonuli kontinent koji Platon spominje? Atlantida. Točno. Siniša, kako se naziva prodaja robe putem javnog nadmetanja? Aukcija. Točno. Dario, na kojem kontinentu žive koale? Australija. Točno. Banka. Ivane, koja rijeka izvire podno Čičarije i vodom napaja središnju Istru? Raš. Mirna. Nado, kako na U glasi novohrvatski naziv za civilizaciju? Uljudba je točan odgovor, vrijeme je isteklo, a vi ste inkasirali 3000 kuna je u banci, mogli ste osvojiti 10.000 kuna. Tko je za odstrel? Kome ćete zahvaliti na suradnji? Tko će otići bez ičega? Izbacite najslabiju kariku. Dario je drugi krug zaredom statistički najjača karika. Ivan je najslabija karika, ali je u ovom krugu stavio najviše novca u banku. Hoće li ga to spasiti od ispada? Glasovanje je završeno. Vrijeme je da vidimo za koga vi mislite da je najslabija karika.
Ivan. Nada. Nada. Ivan. Ivan. Siniša, zašto je Ivan? Zato što u prošlom krugu bio najslabija karika. A i u dva kruga ispred također je bio najslabija karika, ali su se ostali međusobno zabavili izbacivanjem. Pa što onda, on je meni baš simpatičan. Je. Ali nije stvar simpatičnosti, nego znanja. Maro, zašto je Ivan? Pa mislim da ovaj krug bio najslabija karika, prošla dva se isto provuko, pa došlo vrijeme. Za što? Za rastavak. Nado, rekli ste, umjesto Čajkovski, Sergenjev. Sergenjev je pisac? Je. Što je napisao? No, ne mogu se sad sjetiti. Zašto Ivan? Pa ili on ili ja. U biti ne mogu sebe, onda moram njega, ali tako? Jer ja baš ovaj krug nisam briljirala. Ivane, s tri glasa, vi ste najslabija karika. S Bogom. Pa bilo je vrijeme. Da otpadnem. Baš se provukavam. Svjetski. Kao najslabiji karik u dječjem krugu vidim Nadu. Mislim da je ona tu negdje u mom rangu. Peti krug. U banku ste pohranili 12.400 kuna, a mogli ste imati 40.000 kuna. Ostalo vas je četvero. 10 sekundi vremena je nešto manje. Počinjemo sa najjačom karikom iz prethodnog kruga. Dario, to ste vi. Nastavimo sa najslabijom karikom. Prvo pitanje za 200 kuna. Vrijeme sat. Dario, u botanici hrast kitnjak pripada bjelogoričnom ili crnogoričnom drveću? Bjelogoričnom. Točno. Nado, s kojom se zemljom Turska sukobila u Krimskom ratu? Sa Krimom. S Rusijom. Maro, inicijali kojeg se jazz glazbenika nalaze u imenu BP Club? Dalje. Boška Petrovića. Siniša, kako se zvala supruga Mihajla Gorbačova, Raisa ili Taša? Raisa. Točno. Dario, s kojim je likom iz 1001. noći povezana priča o čarobnoj svjetiljci? Aladin. Točno. Nado, kako se prema legendi zvao brat prvog rimskog kralja Romula? Rem. Točno. Banka. Maro, koje države od 1981. do 1989. premijer bio Andreas Papandreou? Grčka. Točno. Siniša, što označava slovo Z u akronimu HAZU? Znanost. Točno. Dario, u glazbi. Allegretto je umanjenica od kojeg pridjeva? Allegro. Točno. Nado, Paka. Nadimak rukometaša Slavka Goluže, Pako ili Keta? Keta. Točno. Maro, kako glasi pseudonim hrvatske pjevačice Ivane Ranilović Vrdoljak? Vana. Točno. Banka. Siniša, u kojoj se državi nalazi glasoviti mauzolej Taj Mahal? Indija. Točno. Dario, koji je međunarodni akronim za teški akutni respiratorni sindrom? HARS. Točno. Nado, kako se zvao general koji je 1953. postao predsjednik SAD-a? Dalje. Dwight David Eisenhower. Maro, po kojoj su se boji košulje prepoznavali talijanski fašisti? Crno. Banka. Točno. Vrijeme je isteklo. U banku ste stavili 2600 kuna, a mogli ste 10.000 kuna. Koga ćemo poslati po kavicu? Tko je budući bivši natjecatelj? Netko će otići bez ičega. Vrijeme je da izbazite najslabiju kariku. Dario je opet najjača karika. Nada je statistički najslabija karika jer je u ovom krugu na najviše pitanja netočno odgovorila. Tko će nas napustiti? Glasovanje je završeno, vrijeme je da vidimo za koga vi mislite da je najslabija karika. Nada. Nada. Maro. Nada. Dario, loše sam prognozirala. Rekla sam da ćete izdržati možda do drugog kruga. Bili ste stisnuti u početku. Pa to vam se, rekao sam da vam se samo čini. Malo pogledajte bolje. Istina je, vidim, vi ste dva prsta otvoreni. Za komunikaciju, naravno. Zašto Nada? I u nekim prijašnjim krugovima nije baš pokazala sigurnost. Kao Maro, ipak mislim nešto malo bolje. Tako da, između njih dvoje sam se dvumio. Siniša, zašto Nada?
Kaže se da nada umire posljednja, ali u ovom slučaju se rastajemo ranije. Vidi se da radite u klaonici. Ne bih rekao. Nada posljednja umire. Koji razlozi? Ovaj krug je bila najslabija karika, mislim za jedno pitanje više pogriješila nego Maro. Maro, tko u sljedećem krugu ide van? A nadam se ne ja. Do sad ste točno prognozirali. A tako je ispalo. Kog ste napisali, taj je van. Tako ispada, da. Zašto nada? Pa mislim da u ovom krugu bila najslabija karika i prije bila dosta lošija od Siniša i Darije. Nado, vi ste i statistički najslabija karika. Zbogom. Pa neki će mi čestitati što sam imala hrabrosti doći na kviz, a neki će kritizirati, znate, sto ljudi sto čuti. Mislim da će u ovom krugu ispasti Maro, a ostaju Siniša i Dario zato što su po znanju puno jači. Šesti krug, u banku ste spremili 15.000 kuna, mogli ste imati 50.000. Ostala su vas trojica, 10 sekundi je manje, nastavljamo sa najjačom karikom iz prethodnog kruga, Dario, to ste opet vi. Nastavimo sa najslabijom karikom. Prvo pitanje za 200 kuna, vrijeme sad. Dario, u pop glazbi iz koje su države došle Spice Girls? Velike Britanije. Točno. Maro, koji se hladni napitak spravlja od mlijeka i voća u mikseru? Dalje. Frape. Siniša, prevelika količina šećera u krvi naziva se hiperglikemija ili hipoglikemija? Hiperglikemija. Točno. Dario, koji se dalmatinski otok diči visokom Vidovom gorom? Brač. Točno. Maro, u kojem se brazilskom gradu nalazi glasoviti stadion Maracana? Rio de Janeiro. Točno. Siniša, koja je država postala osma članica skupine najrazvijenijih zemalja G8? Rusija. Točno. Banka. Dario, u kojem se njemačkom gradu popiju hektolitri piva na Oktoberfestu? München. Točno. Maro, u znanost kojim se dijelom ljudskog tijela bavi osteologija? Dalje. Kostima. Siniša, kako se zove najveći rimski amfiteatar čija je gradnja počela za vas? Koloseum. Točno. Dario, Asunción je glavni grad koje latinsko-američke države? Paraguay. Točno. Maro, kako na G nazivamo morsku ribu čija golema glava može zauzimati do 3/4 njezina tijela? Glavoč. Grdobina. Siniša, nedostatak kojih vitamina uzrokuje skorbut? Skorbut C. Točno. Dario, tko je režirao Forte Paci, Nosila je žutu vrpcu i Rio Grande, filmove koji zajedno čine trilogiju o američkoj konjici? John Ford. Točno. Banka. Maro, veliku trojku na crno-bijeli. Vrijeme je iseklo. Osvojili ste u ovom krugu 2400 kuna. Taj novac ide tako i dalje u sljedeći krug. U sljedećem krugu ćete ono što ćete bankirati utrostručiti. Dakle, u sljedećem krugu možete osvojiti 30.000 kuna. Hoćete li izdržati taj pritisak? Tko nas je dovoljno uveseljavao od vas trojice? Tko nema problema sa viškom inteligencije? Tko će otići bez ičega? Vrijeme da izbacite najslabiju kariku. Dario je četvrti krug zaredom najjača karika. Maro je najslabija karika. Koga nećemo gledati u finalu? Glasovanje je završeno. Pogledajmo tko je po vama najslabija karika. Maro. Maro. Dario. Dario, zašto Maro? Zato jer je bio slabiji od nas dvojice. Jeste probali na ruku? Molim? Jeste probali na ruku? Nisam probao. Ne mjeri se to. Inače bi ja vjerovatno izvukao deblji kraj. Zar vam ne bi bilo lakše da ste se riješili jačeg igrača? Bilo bi lakše, ali ne bi bilo poštenije. Siniša, zašto Maro? Zato što je u prošlom krugu dva puta pogriješio i oduzeo nešto novaca. Pogriješio je 3 puta, a vi ste čekali sami kraj pa da napišete Dinamo Zagreb dolje. On je to napisao u prvom krugu. A vi ste bili ziheraš, zašto niste se isprsili na početku? Zato što pobjednik dolazi kraju. Dobio vas je za prsa. Nije, prošle godine je, ove godine neće. Neko će ići u smeće. Tako je. Maro, niste dobro predvidjeli.
Vi ste najslabija karika s Bogom. Čini mi se da bi izletio bio i da sam sva tri odgovora točno onaj odgovorio, ja mislim da mi se na kraju ipak osvetio onaj Hajduk Split na početku. Sam je gospodin na kraju napisao Dinamo Zagreb, pa vjerovatno je samo čekao priliku. Zaslužili su dosta, na zadnji mislim da je Dario imao samo jedan jedini netočan odgovor, Panda, i to je bio lapsus lingue, pa tako da Siniša mislim da nije imao ni jedan. Po meni mislim da će Siniša otići do kraja. U sedmom smo krugu, osvojili ste 17.400 kuna, mogli ste osvojiti i 60.000 kuna. Ostali ste samo vas dvojica, Dario i Siniša, imate 90 sekundi. Ono što osvojite u ovom krugu utrostručit ćemo i dodati vašoj ukupnoj svoti. U ovom krugu možete osvojiti najviše 30.000 kuna. Počinjemo sa najjačom karikom iz prethodnog kruga. Dario, to ste vi. Zaigrajmo najslabiju kariku. Prvo pitanje je za 200 kuna, vrijeme sad. Što je suprotno ofenzivi? Defenziva. Točno. Siniša, ime kojeg bi iračkog grada u prijevodu značilo grad mira osnovan od Boga? Bagdad. Točno. Dario, iz koje azijske zemlje potiču vrste teatra kabuki i no? Japan. Točno. Siniša, na koju stranu svijeta seli bijela roda iz naših krajeva prije zime? Jug. Točno. Dario, koji je kralj Mlečanima 1409. prodao svoja prava na Dalmaciju za 100.000 dukata? Ladislav. Točno. Siniša, koji uređaj 24 sata dnevno omogućuje podizanje gotovine s tekućih... Bankomat. Točno. Banka. Dario, kojih je godina 20. stoljeća otkrivena sida ili sindrom stečene imunodeficijencije? 80. Točno. Siniša, godine 1397. u Kalamarsku su se Uniju ujedinile Norveška, Danska i koja još skandinavska država? Švedska. Točno. Dario, koja je hrvatska mezzosopranistica 1966. postala najmlađa debitantica u povijesti njujorške Metropolitan opere? Milka Trnina. Ruža Pospiš Baldani. Siniša, kako glasi kratica za Međunarodni monetarni fond? MMF. Točno, Dario. Koje makedonsko muško ime povezuje revolucionara Delčeva i nogometaša Sedlovskog? Goce. Točno. Siniša, kako se zvao otkrivač Amerike koji je umro ne znajući da je otkrio novi kontinent? Kristofe Kolumbo. Točno. Banka. Dario, koji je član Beatlesa? Vrijeme je isteklo, osvojili ste 7.000 kuna, to ćemo utrostručiti, dodati osvojenom iznosu iz prethodnih krugova, to znači da je danas osvojeno 38.400 kuna, sada ćete igrati jedan protiv drugog, oči u oči, jer će samo jedan ponijeti taj iznos kući. Na izmjenci ću vam postaviti do 5 pitanja, pobjeđuje onaj koji ima više točnih odgovora. U slučaju neriješenog i jednačenog rezultata krećemo s igrom na ispadanje dok ne dobijemo pobjednika. Siniša, Dario, za 38.400 kuna. Nastavljamo sa najslabijom karikom. Siniša, kao najjača karika u zadnjem krugu možete birati tko će prvi odgovarati. Igrač prvi. Siniša, kako je bilo ime plačljivice koju je Linda Evans glumila u Dinastiji? Crystal. Točno. Dario, što u diskografiji označava kratica CD? Compact disc. Točno. Siniša, koji je hrvatski književnik autor epa Medvjed Brundo 1915. Vladimir Nazor. Točno. Dario, na kojem će se kontinentu održati svjetsko prvenstvo za nogometaše 2010. godine? Africi. Točno. Siniša, kako se zove teksaška rock grupa koju čine tri bradata člana? ZZ Top. Točno. Dario, kako se zove poljski sindikalni vođa iz 1981. godine i predsjednik Poljske od 90. do 95. godine? Lech Walesa. Točno. Siniša, kako se zove umjetno akumulacijsko jezero kod Fužina u Gorskom Kotaru? Lokve. Bajer. Dario, kako se zove zagrebačka klinika za infektivne bolesti? Fran Mihaljević. Točno. Siniša,
Kako se zvao prvi zapovjednik HRZ-a i PZO-a koji je bio glavni vojni pregovaratelj o odlasku JNA? Imre Agotić. Točno. Dario, ukoliko točno odgovorite na sljedeće pitanje, vi ste pobjednik. Dario, u grčkoj mitologiji kako se naziva troglavi pas koji čuva podzemni svijet Had? Kerber. Točno. Dario, vi ste najjača karika, odlazite kući sa 38.400 kuna, Siniša, vi praznih ruku. Budite ponovno s nama u najslabijoj karici. Doviđenja. Bilo je napeto što sam i očekivao, pošto moj protivnički igrač nije, koliko sam uspio praviti, nije promašao niti jedno pitanje tijekom emisije, tako da sam znao da će jedno pitanje de facto odlučiti pobjednik. Nisam nezadovoljan. Nisam ni razočaran. Nisam. Pošteno, krajnje pošteno sam odigrao i pošteno pobjedio.